Izmolite ovu molitvu majke Terezije od 5 sekundi kada vam je potrebna pomoć. Molite ovu molitvu tijekom dana, bilo kod kuće ili na poslu, ili bilo gdje drugdje. Tijekom dugog života majke Terezije na zemlji, koji je u potpunosti bio posvećen pomaganju drugima, osoba kojoj se često obraćala bila je naša blažena majka. Postoje mnogi citati koji potvrđuju ljubav majke Terezije prema Mariji, ali ovaj konkretan citat otkriva ne samo njezinu vlastitu ranjivost, kao i sve današnje majke, već i kako je dobila podršku koja joj je bila potrebna. To je jednostavna molitva koju je ne samo lako zapamtiti, već ju možete izgovoriti u bilo kojem trenutku u danu. Bilo da pokušavate upravljati neposlušnom djecom ili se nosite s teškom situacijom na poslu, to je podsjetnik da zazovete Mariju kao svoju majku, kao što biste mogli zazvati i svoju zemaljsku majku za pomoć. Međutim, prava je ljepota ove molitve u tome što kada je odlučite izgovarati, odajete čast dvijema majkama crkve. Ako se ikada tijekom dana osjećate tjeskobno, zazovite Gospu. Samo je zazovite ovom jednostavnom molitvom. Mario, Majko Isusova, molim te budi mi sada majka. I kako je sama majka Terezija jednom priznala, ova molitva nikada me nije iznevjerila.